Poštovani posjetitelji, draga djeco, drago mi je što ste došli malo sudjelovati u ovom našem svečanom činu otvorenja izložbe likovne stvaraonice Domaći 2014. U stvaraonici zatvorenog tipa sudjelovale su sve naše škole našeg grada, Slavonskog Broda, 4 talentirana učenika i tema koja je bila povezana je sa našom nacionalnom izložbom, a to je Čarolija šumskog zelenila, inspirirana pričom Ivane Brlić-Mažuranić, znači ovo se radi samo sa konturnim bojama i sa specijalnim bojama za staklo. Tako da je na jedan drugačiji način prezentirano ono što inače se bavimo klasičnim slikarstvom. Ove godine nam je bilo inače Buri Slavonskog Broda, to je osnovna škola Anton Mihanović, Blaž Tadijanović, Đuro Pilar, Ivana Brlić-Mažuranić, Bogoslav Šulek, Vladimir Nazor, Ivan Goran Kovačić, Dragutin Tadijanović i mislim da sam sve nabrojala. I Hugo Badalić. Bravo djeco, hvala. Eto, jedan pljesak onda za sve naše sudionike. Hvala lijepa. Joj, nemoj tako žunko govoriti. Da smo radili možemo reći pravi metraž, ali je tako malo liči umjetnički, pa smo si dali također umjetničke prave. Tema je ono što je nama poveznica, kao i sa nacionalnom izložbom, a to je, i ovo je povezano, znači sa ove godine sa pričom Ivane Brlić-Mažuranić, što je dobro djelo.